Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Gost večerašnje Bujice, gospodin Ivan Zvonimir Čičak, nije ga dugo bilo. Želim mu dobrodošlicu u zagrebačkom studiju Osječke televizije. Dobrodošli, gospodine Čičak. Bolje vas našao. Na početku, dragi gledatelji, idemo odmah na slučaj koji je danas bio zapravo najzanimljiviji našoj javnosti. To je slučaj Bandić. Aktualni zagrebački gradonačelnik i aktualni premijer sreli su se na Zagrebačkom općinskom sudu. Anketirali smo i građane, oni misle da Bandić nije ništa kriv. Milanović smatra da ga je trebalo zatvoriti, no dobro, slijedi prilog kolegice Božene Dokoze i Ane Tenžere. Uz neviđene mjere osiguranja na Zagrebačkom općinskom sudu, jutro su se nakon dugo vremena ponovo sreli Milan Bandić i Zoran Milanović. Što se događalo? Milanović je svjedočio 10 minuta u parnici koju je protiv Radmanove televizije pokrenuo Bandić zbog klevete i uvrede. Gradonačelnik glavnog grada je zbog SDP-ovog premijera svojedobno završio na sedativima, a uskoro i u Remetincu. Dobar dan. Na politički progon Milana Bandića prvi su ukazali odvjetnici uhićenih gradskih čelnika. Ja sam još u ponedjeljak, dakle 20. listopada, kad većina hrvatskih građana još nije ni znala da su oni uhićeni i da se provode brojne pretrage na brojnim mjestima, i to osobne pretrage, pretrage vozila, pretrage doma, a onda se ujutro nastavilo i službenih prostorija. Ja sam tada izjavio da u svojoj karijeri, koja dugi niz godina traje, nisam još vidio takav predmet u kojem se, s obzirom na takvu težinu onoga što se okrivljenima stavlja na teret, a koja nije ni izdaleka onakva kako se to očekivalo ili kako se to prezentiralo, provodi takve mjere. Dakle, mi uvijek moramo imati neki razmjer između onoga što težine djela, i ovdje je osnovni kriterij kod zamjene istražnog zatvora jamstvom ili nekom drugom blažom mjerom težina djela. Ovdje težina djela nije ni izdaleka takva da bi uzrokovala ovakve, primjenu ovakvih mjera, i vidi se da je vijeće Županijskog suda u Zagrebu već u četvrtak, kad je prvi put došlo u priliku da reagira, da iznese svoj pravni stav zasnovan na zakonskim propisima, izrazilo želju da jednostavno se to svede u nekakve realne okvire i da se u skladu sa ustavnim i zakonskim temeljima svim okrivljenima, osim prvo okrivljenog, istražni zatvor zamijeni jamstvom i da se brane sa slobodom. Ponavljam, nije isključeno da u doglednoj budućnosti se isto to primjeni i na prvoosumnjičenika Milana Bandića. Bivši potpredsjednik hrvatske vlade i SDP-a, profesor Zdravko Tomac, uopće ne sumnja da se Bandiću napakiralo. Mislim da je ovoj vlasti, nenarodnoj vlasti, kojoj se smanjuje povjerenje i koja je svjesna da gubi šanse da i dalje ostane vlast, trebao neki spektakl koji bi gurnuo u stranu njihovu politiku. S Toncem su se složili i lijevi i desni analitičari. Ako je doista moguće da se realno drugog ili trećeg najmoćnijeg čovjeka Hrvatske iz funkcije uhiti, a da stvar nije suvislo uređena, onda smo u velikom problemu. Nema nikakve sumnje da je Zoran Milanović vitalno zainteresiran za preuzimanje grada i da je njemu pad i odlazak Bandića prvom njemu koristi. Ako tu tražimo motive, ko je prvi zadovoljen i sretan ovim uhićenjem i ko se prvi može nadati nekom političkom benefitu, onda je to svakako SDP i Zoran Milanović. Više od 60% građana Hrvatske uvjereno je da je progon Milana Bandića politički i da ga je naredio osobno Zoran Milanović, a u djelo sproveo ministar policije Ranko Ostojić. Vaše mišljenje o gospodinu Bandiću? Sve najbolje. To je čovjek koji tolike silne godine ugradio je zdravlje, srce, mogu reći iskreno, i život u ovaj grad Zagreb. I pored svega što nam se u državi dešava, ovo je stvarno šok i nevjerica. Ja bi ga pustila. Čovjek je radio i dobro, a vidjet ćemo. To je politička stvar.
On je tak pošten čovjek. Ima puno dobrih, a ima vjerojatno i negativnosti o kojima baš ne bih htio, ne? Za grad je napravio puno, a što je napravio za sebe ne znam, u to ne ulazi. Bandić je jako solidan čovjek. On je čisti, pošten čovjek. Komu se osvećuje? Pa ne znam, i SDP na vjerojatno. Vaše mišljenje o gospodinu Bandiću? Ja sam upravo iz katedrale bila na misiji, molila za njega. On je žrtva. Gospodine Čičak, evo, kaže kolega Andrija Jarak, danas u sudnici, zanimljiva scena, Zoran Milanović i Milan Bandić uopće se nisu ni pogledali. Kako vi to komentirate? Ko njih ima nemirnu savjest? Sa nekim nađete, pogledate ga, ne? Znate ko isto se bojao pogledati optuženoga? Mesić Miloševića u sudnici, ja sam sjedio iza njega. On je stvarno gledao u pod ispred sebe, ali nijedan put se nije usudio pogledati. A nakon toga je došao bivši gradonačelnik Dubrovnika, pa kako se ono preziva, bio je svjedok nakon njega. To je nasrnuo na Miloševića. Sad se ne mogu sjetiti kako se zove. Sad živi na Pelješcu, bavi se vinima, ne mogu se sad točno sjetiti. Dakle, očito se događa ono što sam vam jednom u javljanju sa braća rekao. SDP sa Milanovićem na čelu je u svibnju prije predsjedničkih izbora na kojoj je Josipović izabran za predsjednika, uputio zahtjev državnom odvjetništvu, što je nepojmljivo u svjetskim okvirima, da ih obavijesti da li se protiv Bandića vodi istraga. Tada je protiv Bandića bilo 350 anonimnih prijava, koliko je meni poznato. Ovo je klasični politički obračun. Ja znam da će ponovo Milanović nasrnuti na mene i na nas, kao što je bilo u ovome, kak se zove, u Briselu, kad nam je spočitno da vjerojatno mi branimo Bandića i to društvo zbog toga što smo od njih bili dobili iz proračuna 150 tisuća kuna ove godine, mislim. Sa 150 tisuća kuna baš da bi nekog branili ko je kriv. Mislim da smo pokazali da ne ovisimo o novcu. Ali da vam kažem, što dokazuje da ovo klasični politički proces? Prije svega slučaj Laco. Da netko iz državnog odvjetništva ima obraza tražiti za njega pritvor dok se ne sašao sa 217 svjedok ili 270 zbog toga što je on kolateralna žrtva u kojem je navodno se dogodio nekakav šteta od 20 tisuća kuna. Dakle, za 20 tisuća kuna tražite nekoga da ostane najmanje 6 mjeseci u pritvoru. Pa to je bolesno. To je nakazno. To nema veze s pravnim poretkom i pravnom državom. Ja mogu razumjeti da oni traže recimo za Bandića. Ne opravdavam, ali kao, on je prvo optužen i toliki novci. Ali i to se ne može tražiti. Zašto? Pritvor je krajnja mjera da optuženi ne pobjegne i da ne utječe na svjedoke. A ne, mi smo poznati kao jedna od vodećih zemalja u Europi po toj istrazi koja se pritvoru koji se u istragama određuje. Vi to možete puno elegantnije riješiti. A drugo, pogotovo sad kada imate europski uhidbeni nalog, pa ne mrete da ste ptica negdje zbrisati. I sve zapravo ukazuje na to da su oni zapravo, prvo, zašto su oni htjeli ukloniti Bandića. On njima smeta zbog toga što on radi, a oni su neradnici. Smeta im zbog toga što ima rezultate. Ja imam 67 godina. Dakle, ja se sjećam, neki dan je bila godišnica onoga, kako se zove, poplave u Zagrebu. Dakle, ja se toga sjećam. Znam sve gradonačelnike, odnosno predsjednike istog vijeća grada Zagreba u mom životu. Ovo je najuspješniji. I ja mislim da je on u povijesti, to bi trebalo istražiti, najdugovječniji gradonačelnik Zagreba. Izabran demokratskim putem, dakako. Neću ovdje računati o komunističko razdoblje. Ali na demokratskim izborima da je neko izabran i da je ovako dugo vladao, ja mislim da sigurno nije. I to naprosto njih bode u oči. Oni ne mogu podnijeti da on radi. Svaćate, da kvalitetno radi i on je najuspješniji gradonačelnik u mome životu. Apsolutno. Taj čovjek je promijenio sliku Zagreba. Ja to, i to u malim detaljima. U brojnim dječjim vrtićima koji su otvoreni, igralištima malim. Gdje god se maknete, nova igrališta niču, šetališta za pse. Dakle, neću govoriti o ovim spektakularnim velikim objektima koji su na određen način i rezultat velikog proračuna. 6 milijardi ima Zagreb.
Rijeka mislim da ima, Split mislim da ima oko 800, ne znam sad koliko ima ko budžet, ali ovaj ima, Zagreb ima veći nego cijela Hrvatska. Na Osijek ima 400 i nešto milijuna. Nešto slično u komunizmu događalo se i vama, gospodine Čičak. Ali to je matrica. Ovo je milicijska matrica. Dakle, kad sam ja posljednji put uhapšen, to je bilo 87. godine pod optužbom da sam pronevjerio porez. I sad oni dolaze u moju radionu i uzimaju križ sa hrvatskim grbom. Počinjao s bijelim poljem. Ali to im nije smetalo. Sa bijelim poljem? Apsolutno. Imamo i taj prilog kasnije. Ma nemojte mi reći. Da, dobro. Onda uzimamo i moju korespondenciju s kardinalom Kuharićem. Popis osoba koje su bile na mom vjenčanju. I to sve radi utaje poreza. I možete zamisliti. Taj dan je u Zagrebu prevedeno 60 ljudi, od toga 11 bivših političkih zatvorenika koji su na određen način sa mnom surađivali, bili prijatelji i tako dalje. Moj otac, moja dva brata, moja šogorica, čiji otac bio poznati partizan. Dakle, jednostavno su priveli sve što su mogli, 11 stanova su pretresli. Isto ovakvom spektakularnom milicijsko-policijskom akcijom. Matrica je u pitanju. U glavama mnogih tih ljudi je uvijek još uvijek taj model komunističkih ustrašivanja, oni zapravo, iza ovog se prije poruka takozvanog zločinačkog poduhvata. To je bilo kazneno djelo i u bivšoj Jugoslaviji. Dakle, oni zapravo žele obezglaviti Zagreb. I ta namjera je bila obezglaviti Zagreb i onaj lešinar, ne mogu ga drugčije nazvati Bernardić, to je doista talog od čovjeka. On isti dan, kad se počinje opća akcija, traže izbore i navijaju se kandidirati. Pa mogu pričekati bar 3 dana da sud odredi nekakve ozbiljne, da bude pravomoćna neka odluka. To je tipičan mladi SDP-ovac. Ma nije to, to je lešinarenje. Nisu svi mladi SDP-ovci takvi. Nemojte generalizirati. A to je naprosto bolesna ambicija da se na lešini političkog protivnika gradi karijera. A kako, pa taj ne može u Zagrebu više nikad dobiti 30% glasova. A kako komentirate činjenicu, gospodine Čičak, da taj političko-policijski vrh nije vjerovao zagrebačkim inspektorima, nego je cijeli slučaj odradio riječki Pnuskog? To je ponižavanje vlastite policije u gradu Zagrebu. Ta je policija ipak profiltrirana kroz godine. Dakle, nema povjerenja u vlastitu matičnu kuću. Pa o čemu da više pričamo? Ministar je Dalmatinac. Zamjenik njegov, Evelin Tonković, Dalmatinac iz Splita, njegov prijatelj. I sad, oni nemaju povjerenja u Zagrebčane, to može biti i taj nekakav spor jug-sjever. I sad nam dovode policiju iz, kak se zove, iz Rijeke. Počekajte malo. Ovdje se spominje i u nekim od optužbi takozvano trgovanje utjecajem kod zapošljavanja. Kako to da ono što je napravila Mirela Holly se nije moglo svest pod isto kazneno djelo, pa i oni zapošljavaju, da ne govorim o silnim uhljebima iz recimo Hrvatske narodne stranke, s koliko su onda oni utjecaja trgovali kad su zapošljavali u raznim ministarstvima i državnim tvrtkama? Tisućama. Tisućama. To se kreće, brojka se kreće u tisućama. Kad je najviše ljudi zaposleno u Zagrebačkom holdingu? U čijem mandatu? Čovićevom. I veliki broj je njih bez diplome. Prema tome, o kome mi govorimo? O Bandiću ili o Čoviću? I ono što se također... Neko objavi, da. Samo jedan podatak. Uh-huh. Koliko je novaca za ručkove potrošio Čović časneći Milanovića u jednom prestižnom zagrebačkom ribljem restoranu? Ono što se još također pojavilo tijekom Bandićeva uhićenja je mogućnost skretanja pozornosti sa suđenja stoljeća u Minhenu. Od trenutka kada se dogodio slučaj Bandić, o Mustaču i Perkoviću izvještava se u našim medijima tek kao o 5. ili 6. vijesti. A na njemačkoj televiziji na prvom programu svaki dan pola sata prilog. Možete još komentirati taj slučaj? Šta ću komentirati? Potpuno je jasno o čemu se radi. Pa samo budala ne razumije o čemu se radi. I kad sam to rekao, onda iz Brisela Milanović meni drži lekcije. Ma nemojte mi govoriti. A kakva je poruka, recimo, kada nakon toga što se događa u Minhenu, nakon toga što prvi program njemačke televizije daje takav jedan prostor i nakon što na koncu konca to zanima ljude, bez obzira na sve, predsjednik Josipović
kao da namjerno u sebe okolo vodi Sašu Perkovića, koji se do sada nije toliko slikao, ali odjedanput od kad je počelo suđenje u Njemačkoj, on je stalno pred kamerama, bio je pod šatorom kod branitelja u Savskoj, nakon toga je bio na obljetnici 70. čini mi se oslobođenja Splita tamo sa antifašističkim borcima, svugdje je uz Josipovića paralela. Zmajlović, koji se također našao u jednoj velikoj aferi oko iznajmljivanja poslovnih prostora, jučer sjedi u Koprivnici odmah pokraj Milanovića. Kakvu poruku Milanović i Josipović na taj način šalju hrvatskoj javnosti? Pa briga njih za hrvatsku javnost. Briga njih za hrvatsku javnost. Oni su toliko osilili da ih nije briga za nikoga. Ja mislim da će kad tada račun za to doći na naplatu. Niko nije vječan. Niko nije vječan. Mislite da bi se ta zlouporaba represivnog sustava bi mogla odbiti o glavu? Mislim sad na Milanovića i Ostojića. Apsolutno. Ako se jednog dana pokaže da su, da nisu poštivali zakon Republike Hrvatske, da su prisluškivali mimo zakonski određenih pravila, to će se kada dobiti o glavu. Dobro. Kad bi došla jedna vlast ozbiljna koja bi doista pročešljala ko je koga kako prisluškivao i zašto to rade, tu bi govna plivala po površini. Ja sam svjestan toga da me se prisluškuje stalno i mene to općeno uzbuđuje kao što me nije za vrijeme komunizma uzbuđivalo, jer sam znao da ono što mislim mogu reći na Trgu Bana Jelačića i ako treba platiti, platiti. Uloga Jutarnjeg lista u cijeloj priči je također vrlo zanimljiva. Kako je moguće da jedan visoko nakladni dnevni list najavi 40 novih policijskih hapšenja? Pa to znači da im netko stalno to servira. I to je zapravo poruka ustrašivanja. Širimo strah. Nikad ne znate ko je sljedeći na redu. Danas sam razgovarao s jednim mojim prijateljem ovako visoko pozicioniranom u društvu. Pa ja mu kažem, možda si ti na redu, možda ja. Pa kažem, zašto? Pa kažem, ne znam. Kao da su oni znali zašto. Izmislit će on jak treba. Hrvatska, evo, po najnovijim ocjenama, čini mi se, Reutersa, ima najlošije gospodarstvo u Europskoj uniji. Ne, to je stav Brisela zapravo. I stav Brisela, dakle... Da smo najgori u Europi. Premijeru Milanoviću trebalo je dva dana da smisli genijalnu rečenicu. Rekao je, svi stagniraju, pa čak i Njemačka. Pa zašto ne bi i mislio? Njemačka stagnira. Pa da, to je rekao premijer. Da vam kažem. Zapravo, u ovoj emisiji mi bi trebali razgovarati o tome, ili u bilo kojoj emisiji, kako izaći u budućnost. Jer pogledajte što smo mi doživjeli zadnjih godinu i pol dana. Političku snagu biračkog tijela i nacije iscrpljivali smo u mračnim raspravama o ćirilici u Vukovaru. O odvratnom govoru mržnje prema referendumu za obitelj. Sad, da vam ne nabrajam u čemu smo se svi, promjene ustava, dakle, stalno se iscrpljujemo u nečem što nema veze s onim što bi mi trebali, a to je okrenuti se budućnosti, prije svega ekonomiji, gospodarstvu, poljoprivredi, maloj privredi. Kako vratiti Hrvatskoj nadu? Svi govore o nadi, ali kako? Konačno, prije svega, što to znači vratiti nadu građanima? Što znači vratiti optimizam? Kako? Hrvatski narod je kolektivno depresivan. Ova građava je, samo bi trebalo tvornicu sedativa i na ulici dijeliti ljudima sedative da ne šize. Pa vi danas, kad sjedite sa prijateljem u roku od vas, da budete se posvadili, budete o istoj temi u roku od sat vremena imali 4 različita mišljenja. Da. Prema tome, to je problem. Kako je, pazite, ko je vlasnik povijesti, da je vlasnik i budućnosti. Baš zbog toga, evo, spominjali smo nekako prvo bijelo polje malo prije, pa ćemo sad vidjeti jednu priču naših kolega sa televizije Jadran, priču kolege Ilije Radića. Grad Split naredio je uklanjanje spomenika braniteljima na splitskim Pujankama. Prema riječima predsjednika gradskog kotara Pujanke Petra Gudića, dobio je telefonski poziv iz Banovine u kojemu je naloženo uklanjanje spomenika ili grba na njemu. Upravo jutros me kontaktirao Filip Butorović, pročelnik za mjesnu samoupravu i gradske Kotareve. Obavijestio me da postoji neki problem u gradu, da je u razgovoru sa gradonačelnikom Balazarom dobio nalog da bi se ova ploča trebala pomaknuti ili promijeniti. Naime, sporno je
kako oni kažu, prvo bijelo polje i da bi zbog toga trebalo doći do uklanjanja spomenika ili promjene prvoga bijeloga polja. Žitelji Pujanki okupili su se u vrlo kratkom roku kako bi iskazali protivljenje nalogu iz Banovine. Tvrde kako u izgledu grba nema ništa spornog i ako namjeravaju srušiti ovaj spomenik, neka onda sruše i crkvu Svetog Marka u Zagrebu, koja također ima grb s prvim bijelim poljem. Tvrde kako je ovaj spomenik podignut njihovim suborcima, susjedima, prijateljima, koji su poginuli za Hrvatsku, te kako ne postoje nikakve druge konotacije. Ovi smo spomenik digli poginulim kolegama, braniteljima iz moje 2 do 10 Jardovićeve. Poginulo je 4 mlada momka koje smo mi izvlačili kad su poginili. Sad meni to neko ubije, tu moju spomen na njih. Pa bolje da ubije mene odmah. Uklanjanje spomenika ne dolazi u obzir, tvrde okupljeni. Pa naš je stav, naime, da se još po ko zna koji puna rušava dignitet Domovinskog rata, poginulih branitelja, obitelji poginulih branitelja. Mi ne pristajemo na to i spremni smo svim sredstvima braniti ploču i nećemo dopustiti da se ona ukine. Pismeni nalog iz Banovine još nije stigao. Sa svojim stavom prosvjednici su upoznali gradsku vlast te sada čekaju odgovor. Sada čekam odgovor iz grada, vidit ćemo što oni kažu. Ako oni nastavlje dalje po svome, mi ćemo isto korak dalje. Odlučni smo i spremni u borbu i ploča će, nadamo se, ostati i mi smo spremni na sve. Prema Gudićevim riječima, iz Banovine su naložili uklanjanje spomenika ili grba, a ukoliko građani to ne naprave sami, isto će učiniti komunalni redari. Okupljeni poručuju kako nema potrebe slati komunalce jer to nije njihova odluka. Umjesto njih pozivaju gradsku vlast da sami dođu ukloniti spomenik. Danas se gradonačelnik Baldazar pokušavao na neki način izvući situacije. Ma nemojte, ovo je bolesno. To su bolesni ljudi. Razumijete, samo četnički konfidenti i jataci mogu danas 25 godina nakon osnutka demokratske države, uzrujem se kad ovo vidim, pokušavaju stigmatizirati hrvatski grb zato što počinje s bijelim poljem. Pa pazite, malo prije ste pokazali crkvu Svetoga Marka. Ona stoji između parlamenta, sabora, vlade i Ustavnog suda. Koja je poruka onih koji tvrde da je hrvatski grb ustaški grb? Da je ovo ustaška država? Kako je moguće da je taj grb bio u vrijeme komunizma također na tom mjestu i da nije njima smetalo? Znači, to je ona četnička poruka. Svi su Hrvati ustaše. I oni koji traže da se bilo gdje uklone grb sa bijelim poljem su četnički konfidenti i ništa drugo. I to ima veze s Domovinskim ratom. To ima veze. Čekajte malo, nemojte je prekidati. Ma briga me što će se naljutiti. Nemojte je prekidati. Nemojte je prekidati. Molim vas, oprostite. Mislim, uzdrujam se kad ovo vidim. To je počela ona, kak se zove, koja radi za onu riječku organizaciju koja se isto bavi iskorak, koja se bavi ovim navijanjem, ne? Navijačima iz Rijeke, koji vodi onaj Stefanović, ne? Aha, neko dok. Dakle, oni su u Poljskoj, u Poznanju, tražila je da se ukloni hrvatski grb koji su imali navijači iz Stuttgarta zato što počinje bijelim poljem. To je završilo tako da smo mi sad dobili od UEFA propozicije koji se, što se smatra fašizmom, pa je međutim i hrvatski grb zato što počinje s bijelim poljem. Ja vam to mogu poslati. Hoće li sad Milanović naredi da se i prekrije taj krov ovoga na... Ma gledajte, postoje ljudi koji stalno žele držati hrvatski narod na vatri ustaštva. Stalno. Razdvojimo ustaštvo i za dom i ono što je zapravo bit hrvatskog naroda. Nama stalno neko nameće kompleks magnum krimena, velike krivnje. Zato što smo Hrvati, što imamo u prvi put u povijesti vlastitu državu, demokratski stvorenu. Demokratski. Voljom naroda i referendumom. Ne. Svako ko misli hrvatski, da se mi razumijemo, ti glupani ne razumiju razliku između državne zastave Republike Hrvatske, koja je sastavljena od povijesnog grba i 5 kućica koje simboliziraju 5 županija. To je prvi puta u povijesti takav grb. A povijesni grb hrvatski može biti i bijelim i crvenim poljem. Ko različita povijesna razdoblja, bio je različit. To ne može biti, dakle, sadašnja zastava Republike Hrvatske ne može biti povijesna, jer se po prvi put pojavila tek uspostavom Hrvatske države.
Do 1918. to je bila zastava Trojednice, na kojoj je bio grb Slavonije, Dalmacije i Slavonije, Dalmacije i Hrvatske šahovnica. Prema tome, naprosto namjerno rade na stigmatizaciji. Konačno, ako im je toliko stalo do zakona o zastavi, grbu i predsjedničkim insignijama, neka pitaju Josipovića zašto u skladu s tim zakonom u svečanim prilikama ne nosi, kako se zove, lentu sa hrastovom grančicom. Na to ga obvezuje zakon. On je pravnik, doktor prava, na fakultetu predaje. On kaže to je, više nije običaj. Pa u Hrvatskoj nema običajnog prava. Mi imamo statutarno pravo. Sve je propisano zakona. Ali oni Mesiću kao pravni genijalci odlučili da to nema veze. Od svoje mržnje prema Tuđmanu i prema Hrvatskoj. Njih smeta lenta sa hrvatskim grbom na prsima. Meni bi to bila čast. I kad je bio predsjednik Republike, budite uvjereni da bi nosio to. Dok se zakon ne promijeni. Ako ih smeta, nek promijene zakon. Ne, mi smo zakon. Mi smo kriteriji zakona i zakonitosti. Pa to je ludilo. Ova zemlja je luda. A znate ko je počeo tu priču da koji se nasio Baltazar? Jutarnji list. To vam je promaklo. U jednom tekstu koji je napisao, mislim da je to bio Trkanjac, o jednom grbu koji se nalazi ovdje negdje kod Lisinskoga na jednoj kućici od semafora. Je neki mali grb koji počinje s Bijelim poljem. To hračkanje koje je on u toj kolumni, to je mislim zapravo za povratiti. I ti ljudi naprosto neće se smiriti. Stalna je teza ustaštvo u Hrvatskoj. To smo konačno čuli u svim varijantama. Pod kojim su se to grbom branitelji borili? Mislim, mi znamo, ali ajmo radi ovih mladih ljudi koji isto gledaju Bujicu. Kako je moguće da danas pa oduzimaju na koncertima zastave navijačima? Pa čekajte, prije svega, na koji zakon se poziva Baltazar kad doće ukloniti ovaj grb? A zašto i policija uzima, recite? Isto, koga? Policija isto radi. Gdje? Uzimaju zastave na mnogim koncertima mladim ljudima. Dajte mi koji prijavite, počinu, to. Prijavite mi evo, to. Mladi ljudi, evo, prijavite mi uzimaju to. Čak i zastave HOS-a, koja je legalna hrvatska ratna postrojba, priznata po zakonu o oružanim snagama, po svim drugim zakonima. To uzimaju zbog toga što tamo piše za dom spremni, što je svi. No, to je emblem HOS-a, to isto tako nema veze sa 41. To je 91. godina. Dobro, ali u redu, to mogu, čak ne mogu i to. Ne postoji zakonska osnova, ne postoji da se bilo koji signal, vi ne možete čak ni... Ako... Ja sam bio, oprostite gospodine Čičak, bio sam u Vukovaru, da ovo je stvar za HHO, bio je maraton branitelja, jedan stari čovjek, jedan dida, simpatični, se ogrnuo hrvatskim stjegom sa šahovnicom sa prvim bijelim poljem. Policija mu je to dedi od 77 godina išla uzeti. I kako da se čovjek u takvoj situaciji pomogne? Kako da se suprotstavi Nekom policiji? Se obrate. To je protuzakonito. Ne postoji zakonska odredba za zabranu čak ni skandiranja za dom spremni. Ne postoji zakon. Zašto? Jer kad bi taj zakon se usvojio, morali bi se zabraniti komunistički simboli u skladu sa instrukcijama koje dolaze iz Europske unije, Vijeća Europe. Ne, mi nećemo... ništa, dakle, stav HHO da se ništa ne treba zabranjivati, mi se borimo za promicanje sloboda, a ne za zabrane. Mi možemo konstatirati jednu činjenicu i reći, ovo po međunarodnim standardima baš nije u redu, a vi radite šta hoćete. Pa nećemo mi hapsiti, pa nismo mi rezervni ešalon policije ili državnog odvjetništva. Mi naprosto radimo svoj posao. Ali činjenica da netko danas ide to raditi, govori da mu smeta Hrvatska, Hrvatska mu smeta, ne taj grb. Njemu smeta Hrvatska i on se ne može pomiriti s činjenicom da postoji Hrvatska država. O tome se radi, o ničem drugom. Govorili ste sad i onda nalaze načina kako da to prikriju. Radi se o jugomafiji. Je li dio te jugomafije o kojoj sad pričate, jesu li dio i oni koji na skupovima u Srbu i drugdje hvale kapu sa tri roga koja se borila protiv Boga i zvijezdu petokraku? Evo, jedan od njih je i predsjednik Josipović. Komunistički pokret partizanski se borio protiv ideje o hrvatskoj državi. Ne protiv NDH samo, nego protiv ideje o hrvatskoj državi se borili. Za Jugoslaviju. Prema tome, njihova osnovna ideja koja ih je vodila u rat je bila negacije samostojnosti hrvatske države. Dakle, oni se nisu borili za to da uklone Pavelića i njegov režim i da to kasnije bude hrvatska država. Ne. Oni se borili protiv bilo kakvog traga hrvatskoj državi za uspostavu Jugoslavije. I normalna stvar da se oni ne mogu pomiriti s time nikad da je ovo hrvatska država. Ne mogu. To je ni njihova djeca, ni njihovi unuci. Ne bi išao tako daleko. Ja obrnuto, ja mislim da djeca i unuci malo drugačije razmišljaju o tome, jer gledajte, ta generacija mlada je prošla rat u podrumima. Ne mislim sad na ovu baš unuke, ali možda djeca. Govorimo o Milanoviću i Josipoviću, oni su djeca. Čija?
pa Partizana, ovi što su se borili za Jugoslaviju protiv ideje o Hrvatskoj državi. Pa ja mislim da Stipe Milanović nije bio u NOB-u. A Ante Josipović? Je. Bio je. Dobro. Idemo na reklame, dragi gledatelji. Dosta vam je okolišanja, dosta vam je zaobilaženje istine. Direktno HR, magazinski news portal. Sve o najvažnijem, najvažnije o svemu. Direktno u središte događaja, direktno prema akterima, direktno pred tebe. Direktno HR, tvoj novi homepage. Klikam samo direktno. Za vaša polja i usjeve samo najbolje. Poljoprivredna mehanizacija poznatog i priznatog proizvođača. Od sada i mogućnost zamjene staro za novo, kao i reparacija stare mehanizacije. Vaš partner u obradi tla, Olt Osijek. Novo u ponudi Modex Profi Line-a, velik izbor montažnih pjena. Samo u ovlaštenim trgovinama alata. Uvoznik za Hrvatsku, Div, tvornica Vijaka Samobor. Dosta vam je okolišanja, dosta vam je zaobilaženje istine. Direktno HR, magazinski news portal. Sve o najvažnijem, najvažnije o svemu. Direktno u središte događaja, direktno prema akterima, direktno pred tebe. Direktno HR, tvoj novi homepage. Klikam samo direktno. Osamnaestogodišnji Osječanin Mislav Kontić na Facebooku profilu Hrvatske vlade ostavio je jednu pjesmu, kako on kaže, namijenjenu polu hrvatskoj vladi i premijeru Zoranu Milanoviću. Mi smo ga naravno potražili u Osijeku ispred njegove škole gdje je bio sa svojim prijateljima. Naša Karmela Bebek razgovarala je s tim mladim dečkom i sad ćemo vidjeti kako zvuči ta pjesma i zašto, što ih je zapravo ponukalo, što ga je ponukalo da je napiše. Facebookom se baš poput munje proširila pjesma 18-godišnjeg Osječanina Mislava Kontića, koji je na svoj način pokazao što misli o Milanovićevoj vladi. Reci stari, šta nam je to došlo? Da li je naše vrijeme ovdje prošlo? Nema kruha ni slobode i čudni nas ljudi vode, nema više te Hrvatske tvoje. Reci stari, jel ti sada žao što si mladost domovini dao? A sin ti ide preko mora, budit će ga tuđa zora, a to tada nisi niti znao. Zato se tada nisi borio, već za zemlju koju si volio. Za budućnost djece svoje, branio si sve te boje, a vidi šta si sada dobio. Sin ti ide daleko od grude, samo da mu malo bolje bude. Ide tamo di mu cijene, te vrline urođene, daleko od zemlje gdje ga sude. Kako je sada tebi, ja to ne znam, ali za Hrvatsku sam jako vezan. Za pobjedničku povijest našu, u tuđini zastavu ja dižem, nek svi znaju odakle ja stižem. I ja ću svoga naučiti sina da je jedna sveta domovina. Da je nikad ne izgubi i zastavu da poljubi i na himnu ponosan ti budi. Vratit ću se možda jednog dana, ali ću uvijek pratiti me rana. Kao mladić otišao sam, nisam htio, morao sam, u srcu Hrvatsku ja ponio sam. Nakon što je postavljena na Facebook stranicu vlade, Mislavova pjesma ubrzo je postala pravi hit. Poruka da što prije daju ostavke. Jer očito posao ne ide. Oni ne znaju voditi vladu. Najviše mladih ljudi odlazi. Ljudi naši uspijevaju vani, naši mladi. Neki dečko ošao u Ameriku, osnovao je informatičku tvrtku. Uspio je, to isto mogu napraviti u Hrvatskoj da mu je hrvatska vlast to dopustila. Mislavovi kolege iz Osječke srednje trgovačke i komercijalne škole koja nosi ime Davor Milas po učeniku koji je poginuo u Domovinskom ratu u potpunosti podržavaju svog prijatelja. Ja kad sam to pročitao, ja sam vidio sebe u toj pjesmi. Jer stvarno poslije ove škole ja ne vidim budućnost baš blistavu i jedino rješenje je da odemo iz zemlje, da odemo naći negdje posao. Tamo valjda ćemo zaraditi za svoj kruh, jer teško će ovdje iko uspjeti. I ja sam se isto kao našao u toj pjesmi. Vidio sam kako stvarno nema budućnosti u ovoj državi. Isto ja stvarno ne znam šta ću napraviti kada odem iz ove škole, kad završim, maturiram i sve. Isto mi je u planu da se negdje ili odselim odavdje. Ovdje stvarno nema budućnosti, a za to se naši nisu borili. Nisu se borili zato da,
da našeg predsjednika Josipovića bude sramota uzvika što je vikao Josip Šimunić, a ne bude ga sramota što se tri puta ljubi sa srpskim predsjednikom. Zato sam i napisao pjesmu u kojoj se našlo puno mladih, isto kao i ja, i to mi je najviše drago. Mislav je i prije 2 godine napravio domoljubnu pjesmu posvećenu Vukovaru, Sada znam sve. Ona je već do sada skupila gotovo 100.000 pregleda na YouTube-u. Ja sada znam sve, ko bio je kad i gdje, ko mojoj Hrvatskoj je rušio sne. Hvala vam od srca, to zaboravit vam neću, za Vukovar i za vas zapaliti ću svijeću, jer molio sam Boga uvijek samo jednu stvar, herojima da naši sloboda bude dar. Ma neki ljudi misle da su priče iz rata bajke, pitajte što misle o tome uplakane majke, pitajte i djecu, ne nećemo se lagati, pitajte i Vukovar pa ćete plakati. Zašto im je teško svijeću zapaliti, a nije teško domoljublje gaziti? O dragi Bože, pošalji im pameti, valjda će i oni jednog dana shvatiti da je ovo sveto to satkano od krvi i muke, jer domovinu ovu branile su hrabre ruke. I na kraju, dragi Bože, još jedno te molim, čuvaj moju Hrvatsku jer najviše je volim. Ja sada znam sve, ko bio je kad i gdje, mojoj Hrvatskoj je rušio sve. Ja sada znam sve, ko bio je kad i gdje, mojoj Hrvatskoj je rušio sve. Svi ovi 18-godišnjaci uskoro će po prvi puta u svom životu izaći na izbore i dobro znaju kome neće dati glas. Sigurno da za Josipovića neću glasati, to je moje. Josipoviću sigurno neću dati. To nema šanse jer u 4 godine nije ništa pokazao. Hrvatska je samo tonula, nije išla gore i njemu sigurno neću dati glas. Gospodine Čičak, rijetko vas vidim baš tako emotivnog. Vidio sam suzu u vašem oku kad je mladi Mislav čitao ovu pjesmu. Nisi vidio suzu? Vidio sam. Ne. Ja ne volim ovakve defetističke pjesme. Ja sam protiv ovog defetizma. Zašto? Zato što smo mi ostali ovdje, šta smo mišli da je nama lako u životu bilo. Mojih 5 djece su ovdje i 6 unučadi. Zašto bi oni išli u svijet? Pa možda zato im ovdje nije dobro. A kako će se boriti? Kako? Kako će se boriti? Pa, moj sin kakve je profesor poruke? Filozofije i logike, radi pola radnog vremena za 2.500 kuna. Mislite da profesor filozofije i logike treba raditi za 2.500 kuna? Ne mislim. Ne mislim. A kako komentirate sljedeću? Ali ima 3 djece, ali ostaje tu. Da, ali kako komentirate sljedeću ja situaciju? Ja domovinu imam i u srcu je nosim. I brdo i dol. Molim vas. Ovakav defetizam mi se ne sviđa. Ali to je činjenica, ne, Hrvatska. Ne, to nije činjenica. Šta kako ti misliš nije? Da ti iz Francuske ljudi ne idu van? Florence Hartman ima 2 djece koji završili predstavljaju za sveučilišta Sorbonu. Njena čer je ovo ljeto radila, prodavala sladoled. I oni idu u Kanadu. Mladi Španjolski idu u druge zemlje i tamo vlada nezaposlenost. Ako neko misli da vani će na pladnju im biti serviranom zlatom hrana, neće. Ali činjenice, dakle, mi sad ne govorimo o tome. Ma njih tamo čekaju da kanali i ništa drugo. Ali će i za to kopanje kanala dobiti nekakvu plaću. A šta nas ovdje čeka? Pa ja mislim da rade bez plaće 6 mjeseci ili godinu dana, da im ne daju ni mirovinsko. Ja ti moram ni reći da imam veliki problem na Braču da nađem nekoga da mi prekopa vrt, jer sam ja invalid, pa ne mogu. I u drugim sredinama. Ovdje se ljudima naprosto ne radi. A šta kažete na ovu situaciju? Sin hrvatskog branitelja, Stiva Culeja, čiji je brat masakriran u Borovu selu, Josip Cule, po stricu je dobio dakle ime, je otišao iz sljedećeg razloga iz Vukovara. U koloni, zapravo ne u koloni, nego kada je bio onaj košarkaško prvenstvo za ženske košarkašice, skupina lokalnih dakle ekstremista je uzvikivala nož, žica, srebrnica, bit će mesa, i to 2013. godine. Taj dečko je među tima, a čuvala ih je hrvatska policija, vidio svog profesora na veleučilištu i jednostavno nije htio da mu takav čovjek predaje. Kada se bunio, dobivao je još namjerno loše ocjene, rušilo ga se sve i rekao je: tati, ja bih htio ovdje ostati, ali otišao sam u Njemačku, ja to ne mogu podnijeti.
Je li to možda razlog za otići? To su ekstremni slučajevi. Pa nisu ekstremni. To su ekstremni slučajevi. Zašto država nije ništa učinila da se evo, taj čovjek ne predaje tamo na fakultetu? To je druga stvar. Da država nije učinila, da je trebalo reagirati DORH i policija. To je kazneno djelo. Ali nisu to napravili. U Vukovaru imamo i slučaj Darka Pajčića kojem je... Sve znam, pratim taj slučaj. Pa eto, šta kažete na taj slučaj? Pratim i taj slučaj. Mogu li to biti razlozi kad vide kako su njihovi očevi koji su sanjali drukčiju Hrvatsku zapravo kad vide ove sve ljude ali u Savskoj... Ali većina ljudi koja da. Tamo živi, živi drugačije i ostaje tu. I ostaje tu i mladih. Dobro, vi u dobroj namjeri njima sugerirate da se ne predaju, ne odlaze. Ja vas razumijem, ali... Možete mi reći kako ste prvu pjesmu bili da nas pustili? Da, dobro, to je bilo prije emisije. Od Klape Intrade. Da, nemoj sine nikud ići. Tako je. Nemoj sine nikud ići. To je kamen maslina i drača. Ne ostavlja mu otac zlatne dvore. Ne ostavlja mu na žiroračunu novac. Ostavlja mu kamen i draču. Ostavlja mu Hrvatsku. Ako taj dečko ne voli Slavoniju, zemlju, vodu i more, nek ide. Nek idu. Da, dobro, gospodine Čičak. Ba, ali, prosite, ja se ne slažem s vama. Ovaj... Ne morate. Moj prijatelj da. Goran Dodig im je rekao neki dan baš to, baš sa zmjera govor. Nek idu. On je kao liječnik, nisu mu dali da rade. On je bio i šofer, i bolničar, i liječnik, sve. Ali nije se dao vani. Ostao je tu i borio se. I ja ću vam navesti koliko god ošte tih ljudi koji su bili po zatvorima, ali su ostali da. Ovdje. Mi nemamo drugu domovinu. I nek mi niko ne maše izvana hrvatskom zastavom. Nemojte mi izvana. Dobro, ljude svakako nevolja van natjera, ali nema veze. 60.000 mladih ljudi u mandatu zadnje vlade napustilo Hrvatsku. To nije točno. Točno je. To je statistički podatak, javno objavljen, mogu vam ga dostaviti. Vrlo rado. 70.000 uhljeba je u to isto vrijeme zaposleno na razne načine u državnim ministarstvima, državnim tvrtkama i tako dalje. Koji su ti privilegirani koji mogu dobiti poslove u državnoj administraciji, a recimo, evo, djeca hrvatskih branitelja ne mogu? Smisao politike je borba za vlast. Nažalost, to je tako. Politika je nemoralna disciplina. Ko se hoće baviti stranačkom politikom i taj mora znati da ulazi u nemoralnu močvaru. I to do vrata. Prema tome, ti ljudi su se prodali. Ja znam ljude koji su sa 60 godina ulazili u SDP da bi osigurali vlast. Sada. A cijeli život tamo nisu bili. Međutim, ljudi se očito snalaze na različite načine. Ja to ne bi nikad napravio, ali šta sad da napravim? Da te ljude, ne znam što, doće nova vlast. Pa će pomest ove, pa će zaposliti neke druge. I ako mi budemo tako stalno dolazili jedni, micali druge, mi nikad nećemo na zelenu granu. Pa to je jedan od razloga zašto mi loše stojimo. To je jedan od razloga. Ja sam danas sjedim mojim prijateljem razgovarao kojim isto govori uspješan čovjek da mu je želja da ode vani. Kuda? Kuda vani? Pa mi ne možemo pobjeći od sebe. Hrvatska, to smo mi. Građani Republike Hrvatske, prvenstveno Hrvati. To je Hrvatska, mi, a ne potoci, zemlja, more i oblaci. Ok, izrati. Onda nas, ne znam koliko, 53%. Zašto vi ne odete? Zašto vi ne odete? Pa ja neću, ja ću ostati. Tako, da. Ali a sviđa vam se kad ovi dječki vam govore? Nemojte ne, ne sviđa mi se pa to, onda? Ali gdje je lijek? Kako ih zadržati ovdje? Nek se bore. On govori da nema slobode. Ima slobode, to nije točno. Hrvatska je ustavna demokratska država. Kako ima slobode ako će otići na Osijekovu utakmicu sa zastavom s prvim bijelim, uzet će mu zastavu, možda će ga istući, vezat će ga lancima. Kako je to sloboda? Hoće, ima takvih slučajeva. Nek mi se jave. Nek mi se... Pa mi ćemo protiv tog policajca koji to napravi dići kaznenu prijavu, DORH-u. Ja vam to danas kažem. Protiv svakog... Jer on nije policajac, on je četnički agent ako to provodi. Svako ko provodi takve mračne stvari je naprosto agent četnički i ništa više. Ko uklanja hrvatski krst bijelom točkom je četnički agent i ništa drugo ne može biti. I to treba jasno i glasno reći. Dosta. Ja sam dao instrukcije svojim promatračima na utakmice. Nemojte mi slučajno zapisati da je netko imao zastavu s bijelim grbom, da je to nekakav zločin. Šta je vama? Imamo još jedan prilog. Iako osnovna škola u Belom Manastiru zasigurno nije jedina u Hrvatskoj po primjerima gladovanja djece i socijalno ugroženih obitelji, očito je bilo potrebno javno otkriti kako se jedna nastavnica slomila nad sudbinom svog izgladnjelog učenika koju je svakodnevno molio za hranu.
Nastavnica je jednostavno počela iz svog džepa plaćati učeniku tople školske obroke. I potom je tek odjeknula činjenica kako već nekoliko godina na gradskom vijeću Belog Manastira nije prolazio vapaj da se socijalno ugroženim učenicima subvencionira školski obrok, čija dnevna cijena iznosi samo 5 kuna. Situacija je bila alarmantna za neku djecu koji su bili socijalni slučajevi i roditelja onih koji ne rade, a ne primaju socijalni slučaj. Šta sam poduzeo? Kao vijećnik sam postavio treći puta u gradu da grad treba financirati taj topli obrok, kao i drugi gradovi i druge općine. Jel, Popovac 53 djece financira, Darda 140 djece financira, a naš grad Beli Manastir nije ni jedno dijete do sad financirao. Iz škole je zatraženo da grad konkretno pomogne najmanje 20 najugroženije djece kroz proračun za 2015. Međutim, ovaj je slučaj pokrenuo pravu lavinu. Kandidatkinja HDZ-a za predsjednicu Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović posjetila je školu koja pohađa oko 600 učenika, od kojih je njih 200 do sada koristilo ponudu školske kuhinje. Njih najmanje nekoliko desetaka do sada je gladovalo, ali u buduće to više neće biti tako. Već, nažalost, duže vrijeme čitam pojedinačne priče o djeci koja su gladna u hrvatskim školama i kad smo pročitali ovu priču u Glasu Slavonije, odmah smo reagirali, pozvali smo, apelirali smo na dobre ljude da pomognu školi. Sami smo isto tako donijeli sad jednu donaciju mlijeka i voća. Kolinda Grabar-Kitarović sa suradnicima pritom nije donijela samo namirnice, već i konkretnih 90.000 kuna, što će u mnogome olakšati prehranu učenicima ove škole. Ono što je iznimno bitno je da je ovo nedopustivo da u Hrvatskoj, da u državi Hrvatskoj ima gladne djece u školama i kao predsjednica Republike Hrvatske učinit ću apsolutno sve u svoje moći, iskoristiti svoj autoritet, a inozemne veze kako bi se doveli u situaciju da više nijedno dijete ne bude gladno ni u školi, niti kod kuće. Danas u 21. stoljeću u državi kao što je Hrvatska doista ne smijemo imati gladne djece. Ja bih se svima zahvalio, ljudima dobrih srca, od onih malih, od onih velikih koji su itekako pomogli kao donatori ovoj školi. Još jednom im se zahvalio, jer ono što su oni napravili, ja stvarno nisam očekivao. Mi smo uspjeli u tijekom jednog dana riješiti 100 djece da do kraja imaju topli obrok, što je meni izuzetno drago za jednu školu koja je toliko, tako velika i mislim da je to značajno za svu tu djecu. Treba se nadati kako će ovaj slučaj pokrenuti promjenu cijelog sustava školstva i socijalne skrbi u Hrvatskoj, kako bi konačno Hrvatska postala prava zemlja znanja. Gospodine Čičak, prije emisije smo govorili, spominjali smo pučke kuhinje. Da vam kažem, Hrvatska je ustavno definirana kao socijalna država. Država socijalne pravde. Taj grad Beli Manastir ima proračun 32 milijuna kuna. I vidio sam jedan članak, sad se ne znam, ne sjećam di, oni troše lovu na bilo što, ali ne za djecu. I sad, kakva je to socijalna pravda u kojoj zagrebačka djeca imaju besplatno i udžbenike, a kamoli ne obroke, u koje imate sve moguće subvencije za vrtiće. A pitanje je, kad ako neće biti Bandića, da li će to biti u Zagrebu i dalje tako? I idemo rušiti toga. Bandića koji daje djeci sve? Zato što je on primjer da se može. Da se može. Jer taj Beli Manastir je sad slučajno Beli Manastir, a to može biti Knin, može biti... A znate ko je na vlasti? To je zanimljivo. Baš sam se interesirao ko je na vlasti u Belom Manastiru. Da. Koalicija, pazite sad kojih stranaka, od krajnje ljevice do krajnje desnice, takozvane. SDP, HNS, SDSS i HDSSB, Glavašev. Zamislite koalicije. I oni imaju 32 miliona, što kažete, ali nemaju 5 kuna za gladno dijete. A to govori o pokvarenosti hrvatske političke elite. Bešćutnosti. Razumijete li? Jer takvih škola ima po Hrvatskoj vjerojatno jako puno i takvih krasnih učiteljica koji imaju srca i općenito ljudi. Mi nismo namjerno, sad ću vam reći, nismo u prilogu htjeli spominjati ni učiteljicu, ni dijete, to ne bi bilo korektno. Da vam kažem. Imenom, mislim. Da, ali ova poruka, koliko god je to plemenito da su ljudi donijeli neke poklone i da su pomogli, to je poruka antisocijalne države. Razumijete me, ne? Dajte da vas pitam za potpredsjednicu vlade. Samo oprostite, jer nemamo puno vremena i moram to pitati. Gospođa Milanka Opačić, ona koja sjedi s lijeva Zoranu Milanoviću, s desna je Zmajlović, ukinula je socijalnu pomoć svima onima koji eto imaju slučajno neku nekretninu. Znači, sirotinja koja naslijedi neku trošnu kućicu
nema pravo na socijalnu pomoć. Takvih u mom mjestu gdje ja živim, u općini Marija Gorica, ima puno. Međutim, naša gradonačelnica, odnosno predsjednica općine gospođa Marica Jančić, kada čovjek da mig da je netko loše, ona osigura prehranu koja ide, ne znam sad, iz Crvenog križa ili kako to ide, ali dakle ljudi imaju nešto za jest. Ali ovo je nemoralna politička poruka da ti nekom koji ima, ja vidim tam oko, gdje ja živim okolo ili nam na Braču, gdje sam u isto jednom selu gdje živim u Sumartinu. Ima ljudi koji žive u malim kućicama, nešto trošno, to glasi na njih, ta nekretnina. Pa imaju neku zemljicu. I nemaju pravo na socijalnu pomoć. To je apsurdno. Gledajte. A kakva je izjava u kontekstu svega ovoga što pričamo? Kako vi komentirate? To sve goste pitam, pa ću i vas. Neki kažu lapsus, ali mora paziti šta priča. Izjavu gospođe Sanje Musić-Milanović o tome da je crni kruh, ako je skup, da se reže na tanje šnite. Ona je na pravoj liniji, kraljice Marije Antonete, koja je rekla, kako nemate kruha, jedite kolače. Ona je bar dala bolju preporuku. Bolju preporuku, da. I dobro, kvalitetnija prehrana bi to bila. Ne? Da, mislim, glupo je sad govoriti, Vilim Ribić komentirajući to je rekao da se nada da Milanović neće zajedno s njom završiti kolu 16. To je rekao Vilim Ribić. Da. Da vam kažem. Kad je Obama radio prvi rebalans proračuna, kad je ona bila prva kriza, onda je izdvojio 60 milijardi dolara za pučke kuhinje. 60 milijardi dolara za pučke kuhinje. Ja sam bio šokiran. Znači, vi kažete 60 milijardi dolara. I onda sam shvatio da je to zapravo, koliko god je to nemilosrdna država, ona ima nekakve pučke kuhinje koje su država, kršćanske, muslimanske, židovske, sve moguće te asocijacije, imaju bezbroj tih socijalnih institucija, brinu za ljude, staračkih domova, to uopće ne mreta zamisliti kako je to umreženo. Mi, i sad ja sam počeo govoriti o tome kako nam treba dobra organizacija pučkih kuhinja. Ona me Grubišić, onaj župnik koji je htio biti župan, nerealizirani. Hoće sad i predsjednik biti. Da. Danas čujem da se i Valek kandidira za predsjednika. Da, malo sam vas prekinuo, oprostite, ali kad govorite o pučkim kuhinjama, moram pohvaliti jedan potez vukovarskog gradonačelnika. Imao je nekoliko sjajnih poteza. Prvo je dao most Jean-Michel Nicolieu, francuskom dragovoljcu i Hosovcu. Sabo Josipovićev prijatelj to nije htio učiniti. Nakon toga je napravio još jedan ili dva dobra poteza i sad je javio mi je Fravjenco Janjić, fratar iz Borova naselja, da će pokrenuti pučku kuhinju. Ali gledajte, to je problem. Vi napravite pučku kuhinju u Vukovaru, a u Borovom naselju? Pa dobro, nije to tak veliko područje, tak da ovaj... Čekajte, ali vi morate autom doći po klopu. Da. Kako? A dobro. A nemate za benzin. Ok. Ali da vam kažem, dakle, kad sam gledao krizu u Grčkoj koja je bila prije par godina, onda sam vidio kako sjajno tamo funkcioniraju pučke kuhinje. Dakle, i apsolutno se ja kao i vi svatko zalaže za zapošljavanje ljudi. Ali ne bi li bilo bolje promijeniti vlast pa da nam ni ne trebaju pučke kuhinje? Uvijek će nam koja god vlast dođe, nemojmo biti ovaj iluzionisti. Dakle, koja god vlast dođe, nama će sljedećih 10 godina trebati pučke kuhinje. I kad država bude najsjajnije funkcionirala, treba će nam pučke kuhinje. Jer je takva situacija. To što je do novog raslojavanja. Ja se apsolutno zalažem za to da se ta pitanja socijale riješe zapošljavanjem. Ali potpuno je jasno da nemate vi sad Deus ex machina, nekog će sa štapićem mađioničar počeru birati, mi ćemo zaposliti ljude. Da pa će prognoze su da će nezaposlenost u sljedećoj godini još više rasti. Prema tome, kratkoročno gledano, nama trebaju pučke kuhinje i svi oblici socijalne pomoći onim građanima koji su se našli u takvoj situaciji kako je zbog prije svega gospodarske krize. A onda apsolutno raditi na tome da se što više zaposli ljudi, pogotovo mladih, da naprosto ostanu ovdje, da privređuju sredstva koje će sami sebe uzdržavati. Ja kad razgovaram s tim mladim ljudima, vidim kako su oni nervozni, pogotovo ovi koji imaju djecu, jer su naprosto iziritirani, ne znaju kakva će im sudbina sutra biti. Oteli se oni sutra uzeti nekakve ovrhe ili nečega naći na ulici. Pa imate... Da, ali onda se opet vraćamo na ono, onda im padne na pamet da odu iz Hrvatske. Misle da će im drugdje biti bolje. Barem misle. Ali neće im biti. Tamo će opet biti u prvo vrijeme prisiljeni hranici u nekim pučkim kuhinjama. Jedan moj prijatelj je sad otišao nedavno u Njemačku. Pa onda, prije svega, on tamo mora legalizirati svoj boravak.
To ne je tako kakvi mislite. U tom vremenu on se hrani u Caritasu, simo tamo, snalazi se, pa nešto radi na crno. Pa ne mrete vi samo doći u Kanadu i reći idem raditi, ne? Imate toliko i toliko brojeva, toliko i toliko ljudi. Kad vi dođete tamo, pa rećete vi raditi ono što vi hoćete. Ja sam pravnik, molim, odte tamo u šumu cijepa drva ako što živite ovdje. Problem je kad hrvatski pravnici u Hrvatskoj cijepaju drva. Ali, ne no, u Hrvatskoj, u Kanadi. Veli ne, ali problem je kad to u Hrvatskoj moraju raditi da bi preživjeli, a ne dobe svoj posao. Ali vrijeme nam je isteklo. Gospodine Čičak, jedna sigurno zanimljiva emisija. Ljudi su sigurno s guštom ovo odgledali. Hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Molim i drugi put. Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, vidimo se za dva dana. Za sljedeći tjedan, kad se vrati iz Brisela, najavljujem i ekskluzivni intervju sa gospođom Ružom Tomašić. Doviđenja.